možeš, ti se mene tiče. Evo, dakle, Bjelovar će biti domaćin od 22. ovoga mjeseca pa kroz mjesec dana jedno je vrlo zanimljivo izložbi u kojoj je glavnoj ulozi telefon. O čemu se stvari radi i da je Bjelovar bio jedan od gradova koji su onako po tom telekomunikacijama, telefonima bili poznati odavna, pa evo onda i ova izložba ima nekakvoga smisla. Pa je, upravo tako kako ste rekli, ja ću dati jedan laički pristup tome. Marijana Zbrgićević će to reći stručno, jer organizator ove izložbe je Gradski muzej Bjelovar i većina ide iz fundusa Gradskog muzeja Bjelovar, a naravno oni su to napravili u suradnji sa HT muzeom iz Zagreba i sa Tehničkim muzeom Nikola Tesla iz Zagreba. Ono što je mene osobno začudilo je što ste vi rekli da Bjelovar ima bogatu povijest što se tiče telefonskih linija. Prva telefonska linija u Bjelovaru uvedena je davne 1892. godine, dakle prije više od 100 godina, dakle, to je mene začudilo da zapravo Bjelovar ima jednu tako bogatu povijest što se tiče samih telefona. Ja ću dati jednu usporedbu i paralelu sa današnjicom. Dakle, kada imamo smartfone, kada imamo te pametne telefone, svi ih imamo danas i dostupni smo u bilo koje doba dana i noći. Ja bih se usudio reći da se nekad ipak živjelo kvalitetnije, živjelo se bolje, živjelo se mirnije. To nije nikakva nostalgija, nego to je jednostavno realnost onako kako ja to osjećam. Evo, daću i primjer, dakle, iz svog djetinjstva. Ja sam druga kuća u ulici, i sve do zadnje kuće, uvijek su se čuli prva kuća i zadnja kuća u ulici, dogovorili smo se dakle u 19 sati, u doba upravo ovakvih telefona, u 19 sati se igra nogomet na livadi, nitko nikada nije kasnio, ja sa prve kuće sam krenuo prema kraju ulice, svi smo se uvijek skupili i u 19 sati smo igrali nogomet na livadi. Danas u doba smartfona, u doba messengera, u doba Vibera, u doba WhatsAppa, u doba ne znam kako sve pametnih telefona bi ih nazvao, nekako imam osjećaj da sve manje imamo vremena jedni za druge, nekako se više osjećala ta ljudskost nekada prije nego danas. Danas svatko može se izraziti putem evo, Facebooka i razno raznih društvenih mreža, dakle onako kako želi, a ipak mislim da ta ljudska osobina i ljudski pristup u živo nekako sve manje dolazi do izražaja i da ljudi sve manje mogu i znaju komunicirati. Zato evo ova izložba doba pametnih telefona je sigurno zanimljiva, doba te tehnologije dakle, koja se koristila u prošlosti je sigurno zanimljiva i svakako je vrijedi pogledati, te pozivam sve da ju dođu u petak na otvorenje izložbe od 18 sati. Ili 18 sati, sam dobro rekao.